sjao kao zlatni brijeg i u sobi ostao jer je vani snijeg. Bijeli Božić začaran, radostan i svet, možda takav jedan dan zbliži cijeli svijet. Noćas će nas grijati okičeni bor i naš dom će sijati kao carski dvor. Božić bijeli začaran, radostan i svet, možda takav jedan dan zbliži cijeli svijet. Božić bijeli začaran, radostan i svet, možda takav jedan dan zbliži cijeli svijet. Najljepši početak emisije je upravo sa pjesmom. Najprije ću pozdraviti naše gledatelje. Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Danas je Božić i želim sretan i čestit Božić svim našim gledateljima koji su pripadnici katoličke vjeroispovijesti i slave ovaj današnji blagdan. Zahvaljujem fra Nikoli za ovu prekrasnu izvedbu kojom počinjemo ovaj večerašnju emisiju. Ovim povodom, naravno zbog Božića koji danas evo slavimo već cijeli dan, moji današnji gosti su čast i zadovoljstvo da pozdravim. Krenut ćemo od vas, fra Nikola. Gospodin fra Nikola Neymarović, bogoslov 5. godine studija. Yes. Poštovanje i dobro nam došli. Hvala također. Sa nama je i sestra Marija Manda Pršlja, obavlja dužnost u nadbiskupiji. Dobro večer i vama, dobrodošli. Dobro večer. I tu je fra Mile Babić, gvardijan u Neđarićima na Franjevačkoj teologiji. Dobro večer i vama i dobrodošli. Dobro večer i hvala na pozivu. I čestiti sretan Božić svima vama. Hvala. I ja da imam iskoristim priliku da svim kršćanima diljem svijeta koji danas slave i kod nas i u cijelom svijetu zaželim čestit Božić porođenja Isu. Evo, ja se isto pridružujem, ja sam to i na početku rekla. Recite mi da krenemo sa vama. Nekako ste nam vi najkompetentniji da nam to kažete. O kakvom je zapravo blagdanu riječ? Šta je Božić? Možemo li ga nekako definirati? Možemo jednostavno. Na Božić mi slavimo rođendan Isusa Krista. Znači, Isusa Krista koji je nama bio u svemu jednak, samo što nije činio zlo. Nije nam bio jednak u grijehu. Znači, to je prvi čovjek koji nikome ne čini zlo. Svima čini dobro i prijateljima i neprijateljima. I to je prvi čovjek koji navješuje Boga, Boga ljubavi, Boga opraštanja. Jer kaže, Bog daje da sunce njegovo sija i dobrima i zlima i da kiša pada pravednima i nepravednima. Evo, to je dakle, mi smo svi ljudi grešnici i ako smo grešnici, onda smo Božji neprijatelji, a Bog nas bezuvjetno ljubi. Evo, to je Bog ljubavi koji želi spasiti sve ljude, samo neće protiv njihove volje. Da. Slavlje je počelo kada? Prođe sinoć prije počelo već badnjak priprema bila, pa onda ponočka. Nakon ponočke je bilo velike skupljanje prijatelja, druženje. Danas opet druženje, danas opet tako? Misa u 9:30, podruženje i tako dalje. I stvarno vam hvala što ste odvojili baš danas i večeras zapravo da budete sa nama i našim gledateljima na ovaj prekrasni dan. Sestro Manda, kako kod vas je izgledalo ovo slavlje? Pa, kod nas je uvijek veselo na badnjak. Svakako, prije svega, to je Sveta misa pomočka, to je centar i vrhunac onoga rođenja i rođendana Spasitelja, Sveta misa u katedrali.
koju preslavi uzoriti i uvijek pošalje jednu poruku mira i ljubavi. To je uvijek nešto najljepše. I također odmah sutra dan opet isto opet slavimo u danu Svetu misu. A u zajedništvu i u radosti i u ljubavi to je nešto posebno, kao neki najveseliji dan u godini. Da. Fra Nikola, mladi kako slave. Pretpostavljam da vi na teologiji to na poseban način označite i obilježite. No kako ostali mladi pripadnici katoličkoj vjeroispovijesti obilježavaju ovaj današnji dan? Pa ovako, ja mogu reći iz dvije perspektive, pošto pošto sam došao recimo i stariji malo na bogosloviju, tako da mogu, proživio sam ta oba iskustva, jeli, proslavi Božića, jeli, sa svojom subraćom i naravno jedan obiteljski ugođaj koji većina mladih proživljava, jeli, govorim, jeli, o katoličkoj mladeži, pa cilj nekako Božića je da se ljudi okupe, jeli, kažu, jeli, darivanje, jeli, na kraju krajeva, ali to darivanje proizlazi iz nečega puno proizlazi zapravo i same činjenice da se sam Isus Krist, kao što je Mile rekao na početku, sam Isus Krist darovao nama. Darovao se kao vrhovni dar Boga ljudima, jel? I u konačnici u tom duhu mi darivamo jedni druge. Tako da mladi u svom mladenačkom duhu to proživljavaju kroz jedno veselje, zabavu, jel, pripremu, ne govorimo o zabavi sada u nekoj, jel, pretirano feštaje, nego jedno raspoloženje, nazovimo ga tako, gdje se dočeka u radosti. Primjerice, kod mene u Gučoj Gori, odakle dolazim, nije ponoćka, kod nas je zornica. I obično, recimo, poseban događaj, kad bude ujutro zornica, da se svi okupimo, iziđemo ispred crkve i tu bude malo i fešta, i sviranje, harmonika, i bude svega. Tako da se mi razveselimo na takav način, jel? A poslije sjede, naravno, svojim kućama i obitelji se proživi, jel? Dok na teologiji je malo drukčije, kao iz perspektive fratara, mi se drukčije malo pripremamo za to. Imamo, recimo, možda naše i duže traju pripreme, je li tako? Pa mi imamo advent, jel, kao priprema za Božić bude, a unutar toga imaš kao student, jel, imaš sobe za studenta, ali u isto vrijeme imamo van školske, nazovimo, aktivnosti gdje se mogu svi talenti iskoristiti. Pa primjerice imamo božićnu priredbu gdje bude i božićna, jel, predstava i gdje nastupe i tamburaši, i zbor, i Vis Jukić, bend i tako dalje. Uglavnom, bude jedno jako lijepo druženje, nazovimo to tako. Da. Evo, spominjete pripreme. Fra Mile, koliko traju generalno pripreme za Božić? Mi imamo, to je, se zove advent došaša, znači oko mjesec dana otprilike, četiri tjedna. Znači, to je priprema i svaka, znate da imaju puno onih blagdana, mi smo stavili očići, materice, znate, kad se darivaju djeca u ime, znači, naglašava se otac, pa naglašava se majka, znači, ima jedna treća nedlja adventa, gaudete, radujte se, znači, cijela priprema je, znači, ima liturgijska priprema, ima šta se sprema u kući, da se, onda se darivaju siromašni, jeli, vrlo je važno da Boži svi dočekamo zdravi i da dočekamo raspoloženi i da svi mi imamo ono što nam treba, jeli, da niko ne bude zakinut. Znači, vrlo je važno da kršćani, barem za Božić, budu darežljivi jedni prema drugima. I prema ne samo prema kršćanima, nego prema svim ljudima. Jeli. Da, spomenuli ste sada i stare i bolesne. Vi ste prošli tjedan, jel da, kao i većina fratara, obilazili zapravo stare i nemoćne. Znači, stare i nemoćne se uvijek obilaze. Tokom cijele godine? Uvijek prije ovih blagdana, Uskrsa, Božića ili nešto drugo, ako sami zatraže. Znači, pohodi se, imaju ispovjedi, priče, sve što im treba, jeli, da budu duševno čisti za blagdane i da budu tjelesno zdravi, pripremni, da imaju ono što im treba i za tijelo i za dušu. Da. U okviru tih priprema, sestra Manda, vi imate baš pripreme, jel da, to su kolače i trpeze. Kad kreću te pripreme, odnosno otkad ste u kuhinji? Pa kreću dosta prije Božića. Posebna mi je radost bila vidjeti kako to naše kuharice vrijedne, marljivo, sa puno ljubavi i truda prave oni sitne kolačiće koji su tradicionalni, kao što su oraščići, kiflice, oblatne, najprije te sitne. To je stvarno posebna jedna milina i radost kako one to s ljubavlju pripremaju i rade. To mi je baš bilo onako jedno lijepo iskustvo. Tako da uz ostalo božićna tradicionalna kao sarma, mislim, uz znači, ostala jela. Znači, bez sarme nema božićnog ručka. Pa danas nekako, svi jeli. Nekako to nekako je posebno naše tradicionalno, bez toga nema. Zašto baš suhi kolačić? Da li to možda da duže traje ili...
Pa ne znam, mislim da je to više onako, ne znam, simbolično, ono, raščići, ono, rasi prispjeli, nekako simbolično više, ono, kao, ne znam zašto baš suhi. Da. Da. Vi imate dodira i sa mališanima, dječicom. Oni isto dolaze na ponočku, je li tako? Da. I nije im ni hladno, ni tim se spava. Kako to izgleda? Kako oni to podnose? Imala sam dugo godina sa mališanima i njihova radost. Pa dobro, većina srednja škola ide na ponočku. Mm-hmm. Mali ne znači. Mali idu na ponočku, ali imaju dječju ponočku. Ona počinje u 8 sati na večer i oni imaju posebnu tu radost. Dakle, ima za djecu 8 sati ponočka, a za odrasle u 12 sati. Tako da oni idu na onu dječju ponočku i oni imaju svoju priredbicu i oni to posebno doživljavaju i posebno ako imaju milost i mogućnost da sudjeluju, da sami pripremaju tu. Jedne godine smo imali priliku za baš da sami sudjelujemo, da mi priređujemo tu priredbicu kao jedan rođendan Spasitelja, da mi upriličimo kao jaslice, kao pravi. Tako da s te strane djeca se baš raduju i to je njima posebna isto radost. I tako da oni imaju svoju ponučku. Da, prekrasno. Običaji su različiti, je li tako, Fra Nikola? Evo, vi ste nam nekako dolazite iz tog kraja pa ste i ovdje. Po čemu se razlikuju, evo recimo u Bosni i Hercegovini pa i u drugim zemljama? Šta je to što je zajedničko? Ja mislim kićenje bora na dobro, par noći. Dobro, dobro. Pa, temeljno i zajedničko je da se proslavi Božić. Da, svakako. A što se tiče običaja, to ovisi od naroda do naroda, od kulture do kulture. Jel? Sad, evo recimo, kod nas imamo priliku da kod nas studiraju Afrikanci. Primjerice, sad njihova kultura je odnosno na našu malo drugčija. Jel? Ali mi a kažemo... A koje su razlike? Sad ću reći. Razlika je da u biti temelj je isti, a to jest da duh oblikuje tu kulturu. E sad, recimo, kod njih je više to pokret, recimo, i onda će oni više, recimo, i plesati, tako te neke pokrete, što je, recimo, kod nas malo drugčije. Pa tako isto sad kad to primijenite na naš kraj, onda svaki kraj ima nešto svoje specifično, jel? Primjerice, kod nas u Zagučju Goru kažu, jel, da imamo kvalitetan folklor i... Mm-hmm. Jeli, koji također prilazi iz naroda, iz običaja, iz kulture i svega. Tako i neki druga mjesta imaju svoje nešto specifično i to ih čini različitim, ali zajedničko je to da je duh Kristov, duh Božića, oblikovao to. Tako da sad te neke sad pojedinačne sitnice, sad ne znam, za svako mjesto koje je recimo specifično, kod nas je u Gučju Goru specifična zornica, jel? Dok većina ljudi zna za ponošku, jel? Kod nas je zornica primjerice. A negdje drugdje nešto drugo, ali temeljno i zajedničko nam je svima to, što se tamo samo kićenje bora, to je samo jedan izvanjski znak, ali ono što je zajedničko jest da se proslavi misa, da budemo svi na misi, da se okupimo svi, jel? Šta kaže taj božićni ručak, jel? To je zajedničko da bude svugdje. Sa šta će biti na stolu, to ovisi, jel? Od mjesta do mjesta. Ali, eto, to su neke male sitnice, nijanse koje nas čine različitim, ali opet jedinstvenim. Da. Vi ste, pretpostavljam, isto sa svojim u teologiji kitili bor jučer. Da. Je li? Da, zapravo, kod nas imalo kitili ranije bor na teologiji. Da. Iako je, recimo, konkretno kod mene, u mojoj obitelji, obavezno se kiti bor na badnjak. To je na neki način... A zašto? Znamo li zbog čega je to? Sad, ja točno povijesne detalje ne znam sitnice, ali ono što znam je da je to, recimo, meni osobno, ovo osobno iskustvo, poseban događaj, zato što mi, recimo, dođe brat iz Splita, koji dole radi, dođe kod nas i onda se okupimo svi skupa i onda zajednički potrudimo se to napraviti. Da to bude jedan simboličan čin jedinstva i tako, gdje mi zajedno slavimo nešto, eto, u tom da. Smjeru. Badnjak... Sama riječ badnjak ima li svoje značenje? Ima, kad kažemo badnjak i kad kažemo borić, ovo je važna ta simbolika drvo. Znate, prvi čovjek u zemaljskom raju to je pod drvom sagriješio. Znači, a Isus je isto na drvu križa razapet. Znači, to je ta simbolika stari čovjek i novi čovjek. Stari zavjet, novi zavjet. Znači, stari čovjek je bio ohol, uzvisivao samog sebe. Htio da sebe pretvori u božanstvo. A novi čovjek je ponizan. Isus, znači od ponizni, a taj ponizni čovjek je rođen u štali, nije u palači, to je važno. Znači, obnova dolazi od ponizni koji su rođeni kao Isus u štali, a ne oni koji su oholi, bahati i napuhani. E to je ta simbolika, na primjer, drva križa, drvo križa na početku i drvo križa, drvo na početku u zmajskom raju,
gdje je čovjek ohol, neposlušan, i drvo križa gdje je Isus iz ljubavi, što je volio ljude, Isusa su razapeli zato što je volio ljude, što je bio dobar, a ne što je bio zao. I sad je vrlo važno da je Isus rođen u štali, nije rođen u palači, znači obnova svijeta i čovečanstva, čovjeka dolazi od ponizni iz štale, a ne dolazi iz palače. Da. Evo kada spominjemo Bor, nekako se sve vrti oko tog sinoćnjeg, jel? Dešavanja. Kada se kiti, znači jučer je to dešavanje cijelo, pročitala sam negdje da čak ima običaja da se slama unosi u kuću da, na badnji dan. Slama, ja, to je Isus, znači ta simbolika. Je, simbolika jasle, slama, je li Isus rođen, što je važno, kaže da je vol, da je rođen u jaslama, položen u jasle, a to su bili vol i magarac, onda da su bili pastiri došli siromašni, sa svojim stadom, onda kaže zvijezde, se pojavila zvijezda, da se pojavili anđeli. Znači, sve, cijelo se stvorenje raduje novom čovjeku koji je ponizan i dobar. Da. To je taj početak. Da, znači kičenje, i to je se jučer dešavalo, kad se skidaju, rano je još govoriti, tek slavimo, ali evo čisto običaj kao običaj. Kakvi su običaji zapravo, očito nam u stvari vi, sestro Manda, malo da vas uključimo, kad se skida nakit? Ja ne znam. Po tradiciji, po tradiciji, ono do Sveta tri kralja. Uh-huh. Mada neki znaju čak ostaviti do svjećnice do drugog mjeseca, ali po tradiciji do Sveta tri kralja, točnije do 6.1. Uh-huh. To je znači nekih 12 dana, je li tako, nakon Božića? Tako da, tako. Je li postoji neka pravilo, zna li se zašto? Ili to je jednostavno što padaju iglice sa bora? Ne, nego pa toliko tada završava božićno vrijeme i počinje nova nedjelja kroz godinu, znači prva nedjelja kroz godinu, tako, završava dakle božićno vrijeme. Uh-huh. Recite mi za ovu slamicu, da li i vi ste unosili jučer? Naravno, pa gdje će mali Isus... Kako je gledalo jučer to sa pripreme vaše? Mali Isus, pa ne, kako da kažem, nešto posebno sada... jednostavno onaj centar je, kažem, ta sveta misa na večer, ono, jer jednostavno je ono polnočka i to je centar svega, ali za polnočke opet onda nastavlja se to neko druženje i sutra dan nekako u zajedništvu mi sestre i svi zajedno nekako to je, nema nešto posebno, sada nešto posebno bih izdvojila, nego je posebno neka radost koju donosi je to Isus novorođeni kralj. Da. Svakako tu radost dijelite i sa žiteljima koji žive u vašim župama. Kako izgleda to druženje, fra Nikola? To je zanimljivo pitanje. Pa ovako, obično je, aj recimo običaj, da se pomogne onima za koje se zna da su potrebi. Primjerice. Ima jedna karakteristika da za Božić bude puno svega. Znači, jel napravi se nešto neja. I onda, to se puno toga se ne pojede, budemo realni. Recimo, puno ljudi zna imati suvišak. I onda stvara se, i onda se pokušava ljudima stvoriti jedan fin osjećaj dijeljenja. Jer na kraju krajeva ne treba ni taj suvišak davati, nego treba dati od srca. I ono, ne od suviška, nego od onoga što imaš. I onda se trudi ljudima dati u tome duhu. Na kraju krajeva ne čak ni materijalna pomoć, pa recimo jedna lijepa riječ. Jer ima ljudi koji su za Božić sami. Sami, napušteni. I onda ne treba njima, možda čak financijski dobro stoje. Možda, ako treba, naravno, pomoć čovjeku koji gladi, naravno da će da jedi. Ali neki pati na drugi način. Treba im jedna fina riječ, topla riječ. Ako ništa, treba ih saslušati. Da, što i to je bude najvažnije. Što je nekad najvažnije. Da. I smatram da jedan takav način pomoći ljudima je jako bitan, bar u današnjem vremenu, jer meni je jedan profesor sociologije, Fredanimir Peze, rekao mi ljudi trebamo se ponovo učiti relacijama, odnosima međusobnim. Pa ako ništa, saslušati jedni drugi. Evo već smo pred kraj ovog našeg prvog dijela emisije. Možda da zamolim Framilu upravo za jednu poruku, za jednu toplu riječ našim gledateljima, evo, za ovaj prekrasni dan. Vrlo riječ, jedna poruka, ona božićna, jedna humanistička ta poruka koja glasi Isus je, kršćan je onaj koji nasljeduje Isusa Krista, onaj koji živi onako kako Isus živio. Znači, za nas je kršćan mjerodavan Isus Krist, i za papu, i za obične ljude. Ko bolje nasljeduje, ko bolje živi kao Isus, on je bolji kršćan. A Isus nas je pozvao da mijenjamo sebe, da se kajemo za svoje grije, ne za tuđe. Znači, vrlo važno taj
taj, danas kažemo samokritika. Znači, kršćani su oni koji najprije praktiraju samokritiku, pa onda kritiku. Znači, da mijenjamo sebe na bolje. Kad mijenjamo sebe, indirektno ćemo mijenjati i ljude oko sebe. Znači, to je ta vrlo poruka, jel, da budemo samo kritični, pa onda kritični. Jako korisno i lijepo. Hvala vam puno. Hvala što ste odvojili vrijeme i bili večeras ovdje sa nama. Nastavite slaviti. Hvala. Poštovani gledatelji, idemo na kratki blok reklama, a onda se ponovno vraćamo u studiju i nastavljamo razgovor sa drugim gostima. Sestra drugu strofu, istu tu može. Neće što. Dobro, ne bude nam dosta za početak jedna strofa. Veče i dobrodošli. Sretan i blagoslovljen Božić. Hvala, hvala, živjeli. Fra Mirko Majdanđić, župnik u Varešu. Da. Moj već drugi put gost. Ja bio sam nekad, ali... Da, i stvarno mi je zadovoljstvo da vas svaki put ugostim u ovom studiju. Hvala vam lijepo, hvala na pozivu i pozdrav svim gledateljima televizije. Dobro večer i sestra Marija Nikolina Đavić, djelatnica iz Vrtića Srce. Nema veze što nam niste pjevali. Sretan i čestit Božić. Hvala lijepa, dobro večer. Dobrodošli. I tu nam je najmlađi večerašnji gost, Ivica Slišković iz Štadlerovog dječjeg doma Egipat. Da. Ivica, dobro večer. Dobro večer. Pozdrav. Zašto nisi pjevao sa Fra Mirkom? Pa nisam ja neki pjevač. Znaš ovu pjesmu? Ma znam, ali slabo. Zato ćemo s tobom pričati. Sretan ti Božić. Hvala tako. Je li danas bilo veselo? Jeste slavili? Jeste, bilo je. Bilo je sinoć i jutro si danas. Jesi pospan? Proč naku, ali bilo je veselo, to je najbitnije. Reci mi za vas najmlađe, je li ovo najljepši blagdan koji slaviš u godini? Da, ne znam zašto, ali nekako mi je Božić draži od Uskrsa i onaj... Nije to sam zbog kolača, nego uvijek nekako... Kolač uvijek. Ma dobro, ali nije to to. Nekako je veselo, rodio se i slavimo njegov rođendan, eto. Hoćemo te pitati šta ti Sveti Nikola donio u čiznice? Svega. Je li bilo poklona? On je bilo slatkiša neki, ja se najuje. Znači da si bio dobar. Jesu, valjda. Da se vratimo opet običajima. Fra Mirko, vi iz Vareša dolazite. Jesu li isti negdje običaj, jel da, recimo ovdje sarajevskih katolika i u Varešu? Pa jesu, ja mislim, ja sam rodom iz Busovače, bio sam na župama u posljednjoj Bosni, Zenica, Bugojno, Gornji Vak, Fuskoplje, Fojnica. Otprilike to je tu, u većini župa naših, evo čuli smo malo prije da je, na primjer, u Gučogoranskom kraju, Travnički kraj, kod njih su Zornice. Tako je bilo nekad i u Gornjem Vakufu, ali kod nas je ponočka u Varešu. Pripreme su, naravno, imaju ove izvanjske pripreme. U to spada, naravno, i advent, i kićenje, i sestre je pričala, i ova će sestra sigurno pričati kako oni sa djecom pripremaju od kolača, slatkiša, jaslica i sve toga. I to je slično. Je li ponočka ili zvornica, to nema veze. To je čisto bilo praktično iz tehničkih razloga. Nekad su bile ponočke po selima, a zvornice su bile u gradu. Tako je to bilo lakše organizirati. Onda su ljudi nekad više vole ponočku, nekako im to ljepše izgleda, pa je se većinom prenijelo, vrlo malo mjesta još ima zvornice. Ima zvornice kao pripravu za Božić u adventu, tih 24-5 dana, ali ponočka je obično ostala svugdje. I tako je i kod nas. Znači, taj dio nam je isti... Zapravo, šta znači zvornica? Mise u ranim jutarnim satima, ja? To su mise u zoru. I... Jer mi želimo kazati, tako je otprilike to i poredano. Znači, Isus nije se on rodio 25.12.
Mi od njegovog rođenja brojimo vrijeme, brojimo godine, to je početak nove ere, ali je proslava tog njegovog rođendana stavljena u vrijeme kad, u noć, to, kad je noć najdulja, kad dan počinje i svjetlo počinje pobjeđivati, to je tad se slavio još znači prije Isusa u rimskom vremenu i prije slavio se taj Dies Soli, znači dan sunca. Sunce počinje jačat i onda je tako su ja pretpostavljam kršćani htjeli dati kršćansku dimenziju toj jednoj svetkovini. Dan počinje, sunce počinje, svjetlo počinje biti jače, a mi vjerujemo da je Isus sunce, svjetlo koje je donijelo nama ljudima jednu novu treću božansku dimenziju. I zato je stavljeno u to vrijeme. Da. E, zato su i te zornice kao priprava za Božić. Da, i svugdje u svijetu, ja mislim, se uglavnom ponoćka slavi, je li tako? Pa, najčešće jeste, ali evo kažem, ostalo je u nekim župama, u nekim krajevima, može biti zornica. Da. Svanjiva ujutru. Da. Sestra Nikolina, kako kod vas je obilježen danas Božić? Kako je prošlo jučer pripreme, badnja, noć? Kako su dječica to sve pripremala s vama? Je li bilo puno kolača? Pa jest. Ako mislite na djecu u vrtiću, mi smo, znači, kroz vrijeme došaše, vrijeme adventa, izrađivali čestitke, imali smo božićnu priredbu koja je bila otvorena za sve roditelje i naše drage prijatelje i sestre koje sa nama žive. Od pripreme kolačića djeca isto to jako vole i to je nešto evo, što pokušavamo sa njima da, evo, da i oni uče ti neke naše običaje koje imamo. Jučer smo znači bili na ponoćku, idemo u ponoć. Prije toga imali smo zajedničku večeru. Kroz vrijeme došašća mi u našoj kući sestre se sa našom djecom iz doma izvlačimo i onda izvučemo znači jedno dijete ili sestru, ovisi kako ko, koga. I za tu osobu kroz vrijeme došašća molimo i onda se obično na badnju noć darujemo. A kroz vrijeme došašća ta osoba ne zna, nitko ne zna ko je za koga molio. A je krasno. Da. Da, tako da, eto... Ko je vas izvukao? Ne znam. Ne mora se kazati. Ne mora se ni zapamiti da se moli, je li tako? Yes. Evo, Ivica nam je rekao, ovo je za njega najljepši blagdan. Da li je to zbog paketića, nećemo pitati. U svakom slučaju svaki blagdan je lijep za sebe i nosi svoju tu težinu. Da li i ostali mališani dijele simpatije kao Ivica? Da li mi je Božić nekako posebniji nego Uskrs? Pa jest. Više to, ja bih rekla, možda zbog pjesama koje učimo, pjesme u adventu i božićne pjesme su pjesme koje nas potiču na tu radost. Pjesme koje u nama bude to i da se radujemo, da plešemo, da pjevamo, dok pjesme koje su u korizmi nekako kod djece više bude taj osjećaj tuge i do samog uskrsnuća možda ne na Uskrs, jer Uskrs je opet jedan radostan dan u našem životu, ali nekako ovo vrijeme, božićno vrijeme, vrijeme iščekivanja, nade, čežnje, nekako i kroz sve to, kroz tih priprema koje radimo, ja bih rekla da možda se baš kroz vrijeme adventa koje nam je dano više pripremamo, više toga, te raznolikosti koje činimo, koje radimo. Tako da možda i zbog toga. Da, nekako svi kažu 12. mjesec je bajkovit i svima najdraži mjesec u godini. Zašto? Da li zbog snijega ili zbog ovih blagdana finih? Ko zna, uglavnom uživajmo jel, u njemu. Evo, spominjete, uče se pjesmice, ali spomenuli smo i tu korizmu, odnosno Uskrs. Koliko znamo pred Uskrs, to možemo vas, fra Mirko, pitati, korizma je vrijeme posta pred taj blagdan. Postoji li neko vrijeme posta pred Božić? Ima ovako, znači ovo vrijeme adventa spominjali su svi, da je vrijeme advent ili došašće u prijevodu iščekivanje Božića i to je kao mala korizma se zove. I tu ljudi sebi, tko hoće naravno, nema obaveze kao što je korizmena obveza, nema obveze da neko nešto uzme sebi za pokoru, da se nečeg odreče, da neko ko puši da prestane pušiti ili tako. A ova razlika između Božića i Uskrsa, teološki gledano, znači vjerski, Uskrs je važniji. Da nije bilo Uskrsa, Božić bi bio nevažan. Isus bi bio, da nije uskrsno, jedan od onih ljudi koji su se rodili, proživjeli, umrli, završili svoj život.
Tek od Uskrsa se novo svjetlo baca na Isusov život. Tek od Uskrsa je sve drugačije. Tek od Uskrsa i Božić dobiva na važnosti. Ali zašto je nama Božić važan? Dijete, obitelj, veselje, radost. Sestra je rekla pjesme. Pa, znači, sve to što obilježava je sasvim drugačije. Uskrs je teologija, Uskrs je pogotovo ova priprava što evo, spominjali smo. Znači, mi pred Uskrs sebe nekako vagamo pa da vidimo gdje smo, šta smo uradili. Pa sebe na neki način čak i optužujemo za ono što smo pogriješili, pa sebe uzimamo sami neku pokoru. Tako da je, to su dva različita pristupa stvarnostima vjere koje su i jedna i druga važne. Samo Božić je, eto, sam po sebi je sretniji, veseliji. I onda smo mi napravili i od onih teških stvari u Božiću. Mi kažemo, Isus je se rodio u štalici. Mi to tepamo. On se rodio u štali. Oni su otišli na popis u Betlehem, on je se rodio doslovno u štali gdje je bio vo i krava koja je ikad bio na selu, zna u štali se čuje, štala nije nešto prelijepo. Da. Ali smo mi iz te želje, jer je to malo dijete, rođenje, pa da. Smo to uljepšali. I to je Sveti Franjo počeo u 13. stoljeću. On je napravio prve žive jaslice u jednom selu Greču u Italiji. Mislim, 1223. je tu negdje i otad je se počelo to prikazivati zorno. Pa da to bude, ima sad, ja mislim da ste i vi imali gore žive jaslice. Bile su ovdje, ne, ima na stupu su bile u vrtiću. Žive jaslice, kardinal, znam da je išao obići to. Znači, da se zorno prikaže, dođe živa obitelj, ponesu dijete, pa se to donese. Pogotovo u Sarajevu ili ne znam, u nekim drugim gradovima, ma djece koja nisu nikad vidjela uživo vola, ovčice. Da, i sve se to znači organizira. To, tako smo mi radili ovdje na Kovačićima, ovdje kod Franjevačkog centra studentskog. Znači, baš se zorno prikaže, onda to bude to djeci doživljaj. Tako da je sve to ide u tom pravcu da se taj događaj, jer je on sam po sebi veseo, sretan, novi život, novo rođenje, sve ide u tome da bude što sretniji i što veselije. Da, najveselije. Ja se opet moram vratiti, Ivice, tebi. Malo si odmorio, vidiš kako te budim. Paketiće si dobio, kažeš. Jesi li ti nekom pripremio neki paket? Jesam. Sad neću da kažem kome. Dobro, ne bi to, ali se uglavnom dao i ti od sebe. U biti morao sam reći ovoj časnoj sestri, onaj, pa smo mi još to kupiti. Gled, kupio sam joj nešto lijepo, ja mislim da će joj se svidit. Mislim, a divno, koji si razred? Ne, osmi. Svi mi je uskočiti, ali rekao da će joj se svidjet, znači, da li ipak nekoj razpica nije. Da, nema veze. A reci mi... Pratim ja Ivice što pričaš. Osmi razred, kako se završio ovo polugodište? Pa eto, falio mi je bod u petici, ali... Ja, opet, to je odlično, vrlo dobar, ono, čvrsta četvorka je bolja možda nego petica labava, je li tako? Jest, tako. I sad raspust ide, kakve su poslije Božića pripreme imali? Pa eto, sad sam u Sarajevu do 29. Onda idem kući u Žepče, ja sam od tamo inače. I onda ću sa obitelj malo, eto, novu godinu, pa ako bude još ovih nekih božićnih stvari, pa ću, eto, sa njima malo isto. Ko je kitio kući? Kod obitelji Borić? To još ne znam. Vidjet ćeš kad dođeš, znači. Jest, jest. Sad si još uvijek ovdje i uživaš u... Da, u Sarajevu smo svi ovdje pomalo, pa je bilo veselo i dok smo kitli i sve. To je baš lijepo. Jes. Vratimo se opet vrtiću. Čestitke su pravljene, jel tako? Jeste imali neku humanitarnu akciju, neku javno prodaju tih čestitki ili nešto? Jesmo, ali to smo imali nešto ranije na našem humanitarnom koncertu koji imamo za našu Stadlerov... U Katolskom centru, jel? Ne, to je baš za našu djecu, znači za naš dječji dom Egipat bude humanitarni koncert i onda smo mi kao vrtić htjeli isto napraviti svoj štand, prodajnu izložbu, pa smo zato namijenili te čestitke koje smo radili. Zašto su se mališani najbolje specijalizirali? Šta oni najbolje prave onako? Pa oni vam vole uglavnom sve. Djeca vole istraživati, tako da što god im date, svako dijete ima nešto posebno svoje. I kreativno svoje. I kreativno svoju. Tako da evo, svako od njih je dao svoj maksimum na tom papiru.
I što je najvažnije, to je od srca. Oni su upoznati za koga to rade, jer je vrtić u istoj kući, znači gdje stanuju naša djeca, tako da su oni upoznati sa tim da tu žive djeca i oni su uistinu to sa velikom ljubavlju radili. I to je prekrasno, zbilja. Fra Mirko je imao pune ruke posla, kao i fra Mile kojeg smo pitali u ovaj prvom dijelu emisije. Protekli tjedan ste imali ispovjedanje, jel tako, obilazili bolesne, nemoćne? Mi počnemo u Varešu, barem tako, jer očekujemo snijeg, a Vareš je prilično visoko, crkva je Vareš je na 840 metara nadmorske visine, a imamo sela na 1200 metara, 1100 nešto. I onda smo mi već počeli s adventom obilaz po selima da ljudi koji ne mogu doći u župnu crkvu na ispovijed, a mislim da je to jedan od važnijih priprava ili jedna od važnijih priprava za Božić, jest da čovjek stane sa sobom, da vidi gdje je pogriješio u svom odnosu prema Bogu, prema čovjeku drugom i prema sebi i da to nešto popravi. I to je ta ispovijed. Znači, a ispovijed opet ne može biti samo teoretska. Ispovijed je nešto što čovjek u sebi mora promijeniti ili što mora dovesti do neke promjene. A oni ljudi koji ne mogu doći, mi njih obiđemo da i oni imaju tu šansu i tu priliku. Nešto što je važno i lijepo uz te ispovijedi jest ovo. Čovjek kad krene na ispovijed ili u župnu crkvu ili već gdje bude organizirano, onda i sa ukućanima i sa susjedima i komšijama izmiri se. Jer nema koristi otići ispovijedat se svećeniku, izbrojat nešto što si pogriješio, ne znam ja, ako to neće, ako to neće izazvati neke druge rezultate u čovjekovom životu. I onda čovjek prije nego što krene ode i kaže oprosti, a odoh sad probat svoju dušu, pročistit, da vidim, oprosti mi ti ono što je bilo krivo. Mislim da je to možda i najvažnija priprava za međuljudske odnose i za nekakav, za čovjekov duševni mir. Znači, to smo obilazili. Ovih dana imamo tamburaše gore u Varešu. To su djeca, većinom osnovna škola, ali su vrlo kvalitetni i dobri. Ima i profesor Igor Hinger s njima radi. Pa smo imali božićni koncert u Ilijašu, u Brezi, u Kreševu, u Bogošći. Svaki, evo, pred Božićevo, svaki dan smo išli negdje svirati. I meni to bude drago jer i mi i na taj način neku radost Božića dođemo pa podijelimo s ljudima koji žive s vama. Koji žive tamo i gdje nas pozovu. Naravno, znači, to da. Je bilo, a sad pogotovo ovo i par dana, ovo uz sami Božić, ponoćka, sve ono što ide uz to, naravno domaćice uvijek potrude se, a mi imamo isto samostan sestara odmah uz našu kuću i one imaju također djecu koja su iz obitelji gdje možda malo teže žive i snalaze se, tako imaju 23 djece. Pa onda i s njima je bila priredba i oni su pravili ovako ove neke lijepe stvari, tako da je i pred Božićno vrijeme i Božićno puno te radosti koje mi ljudi trebali bi inače kroz cijelu godinu dijeliti jedni s drugima, da. Ali barem ako ne uspijemo to, barem u vrijeme tih nekih blagih, lijepih dana. Danas je Božić, koliko još traje dana taj blagdanska, ta radost, što kažete, to veselje, slavlje? Pa traje do, završava se to Božićno vrijeme sa Sveta tri kralja. Mi imamo u nekim krajima, mi ostavimo ove krizmane, znači te borove božićne u crkvi, ostavimo ih do početka drugog mjeseca. Negdje gdje se ljudi baš malo manje vole, onda probaju skinuti prije pravoslavnog Božića, kao da se to, znaš, ne bi poklapalo, što apsolutno nema veze, jer i mi katolici pravoslavni slavimo isti Božić, samo po drugom kalendaru. Znači, mi slavimo istu stvarnost, ako je slavimo, i trebali bi tu stvarnost znat podijeliti s drugim ljudima ako hoćemo da ona bude baš od srca i da bude iskrena. Da. Tako da traje sad ovo božićno vrijeme još. I to je lijepo. Evo, spominjete vjernike koje obilazite, koji se ispovijedaju. Koliko ste zadovoljni vjernicima? Da li onako pošteno? Bolje bi pitanje bilo koliko su vjernici zadovoljni s nama, vjerskim službenicima. Pa dobro, eto, odgovorite na koje je bolje. Na ovo drugo ne znam odgovoriti jer bi trebali. Koliko su ljudi uopće posvećeni vjeri? Eto, to bi nekako da malo preformuliram pitanje.
Da li su istinski vjernici? Jedna stvar koju je tu vjerojatno teško odgovoriti, zato što je vjera uz sve što mi pričamo, postoje i ovaj izvanjski pokazatelj. Ipak je ona nekakav osobni čovjekov stav, ali taj osobni čovjekov stav morao bi proizvesti neke učinke izvana. Ne bi se smjelo dogoditi da čovjek koji je vjernik da učini zlo nekom drugome, da nekog ožalosti. Ne bi se smjelo dogoditi. Naravno, kod nas se događa to. I tu je to ta naša slabost ili grešnost, ono što je i fra Mile malo prije govorio, tu smo mi ljudi načeti. U nama postoji nekakva sklonost i prema zlu. E tu se treba boriti i tu se treba truditi. A ja mislim da jesu ljudi vjernici, jer kako drugčije protumačiti da mogu živjeti u teškim trenucima i kad imaju, mi na primjer, sam Vareš uzet, samo u našoj zajednici, a slično je i kod braće muslimana otprilike, mi imamo od 2000 vjernika, imamo, znači to je 1000 domaćinstava, imamo 400 samaca. To je patnja živjeti sam. Da. Nemaš nikoga. Imamo preko 700 umirovljenika, preko 70% umirovljenika. To je, a mislim, znamo svi kolike su te mirovine. I sad treba taj mjesec preživjeti sa 370 ili ne znam, 340 maraka. A kad čovjek ne bi imao nekakvo drugo uporište, kad bi bilo samo to, ovaj život kakav jest, slomilo bi ga. Da. I ja mislim da su ljudi više nego što pokažu ili više nego što pokazuju, vjernici su, jer to pokazuju oni svojim životom. Naš svijet ovdje, sav u Bosni i Hercegovini, koliko ja znam, puno su bolji nego i mi vjerski službenici i nego političari koji ih predstavljaju. Jer oni žive zajedno, oni jedan drugom pomažu, oni jedan drugom vole. Samo čini mi se da ih malo mi više pokvarimo nego što bismo mi trebali im biti uzori. Dobro, nećemo sad blagdan je, pa nećemo baš kvariti to. Ne, ali nije ovo kvaranje, to je nešto što je bitno u blagdanu. Sestra Nikolina, nadam se da se slažete sa ovim, naravno bez vjere. Ne, drugo su sve, one su bolje od nas. One su bolje, da. Puno bolje. Danas ste slavili Božić u krugu vaših, jel tako, najuže i dječice i sestara ostalih. Sutra, kako izgleda sutrašnji dan, drugi dan Božića? Pa drugi dan Božića, u biti do Sveta Tri Kralja, mi imamo goste. Stalno netko dolazi, posjeti dječice, posjeti sestrama, tako da budemo evo u tom krugu zajedništva i zajedničkog slavlja do Sveta Tri Kralja. Da, vaše pripreme isto traju oko mjesec dana su, jel da, do danas, odnosno do jučer trajale? Tako je. Da li ste vi imali do sada obaveza, kao što kaže fra Mirko i što je fra Mile, su morali obilaziti stare, nemoćne. Šta je obaveza časnih sestara? Odnosno neka tradicija, ne bih rekla obaveza, pregrubo mi zvuči. Pa evo mi kao sestre služavke Malog Isusa i naše poslanje jest to pomoć malenima, nemoćnima. Tako da evo mi smo se u našoj kući koliko smo mogle rasporedile da jedne sestre idu posjećivati stare, nemoćne. Jedan drugi dio sestara je pomagao djeci i tako. Nekoliko sestara se odlučilo da svako jutro ide na svetu misu Zornicu. Prije svete mise Zornice mi imamo našu krunicu djeteta Isusa, evo, koju smo imali milost molit sa narodom koji bi došao u crkvu. A kod nas u mojoj župi ima još jedna tradicija koju su sestre na neki način donijele u župu, to je da se na svetoj misi Zornici izmoli jedna molitva i da mali Isus u kolijevci ide od obitelji do obitelji. Tako da svaka obitelj u mjestu dobije jedan dan mali Isus boravi tu i to je, znači, u toj kući se okupljaju susjedi, prijatelji, rodbina i evo, to je dan molitve u toj kući. I to je prekrasno. Yes. Da. Evo, već smo pri kraju. Ja bih nekako da završimo kako smo i počeli sa muzikom. Šta mislite, fra Mirko? Da s gitarom, naravno, Ivica, moraš nam pjevati. Ivica, nemoj se izvlačiti. Nije izvlačiti. Ako bude, znamo pjesmu. Dobro, znači, ovo znaju svi.
ja mislim da ovu pjesmu znaju svi. Ova je pjesma Radujte se narod. Mislim da je to na ovim našim govornim područjima, ovdje u Bosni i Hercegovini i u Hrvatskoj, jedna od najčešće pjevanih božićnih pjesama. Možno tako. Hvala vam puno za ovu divnu muziku, za što ste podijelili s nama ovaj prekrasni trenutke ovog vrlo važnog dana. Želim da nastavite slaviti Božić i hvala vam što ste došli. Hvala vama. Hvala vama. Hvala vama što ovako pošaljete dobre vibracije. Poštovani gledatelji, hvala i vama što ste bili uz nas. Naravno, još jednom, ko slavi Božić, želim čestit Božić i da uživate dalje i naravno predstojeću Novu godinu također. Hvala što ste bili uz nas. Budite ponovno sa nama za 7 dana u isto vrijeme. Hvala na pažnji i doviđenja.